Smanjenje plaća rukovodećih kadrova. Dakle, pripremamo odluku kojom bi se prije svega smanjile plaće pročelnika i posebnih savjetnika. Javnost je upoznata sa činjenicom da sada pročelnici i posebni savjetnici imaju veću plaću nego što ima gradonačelnik. Mi smatramo da to treba uskladiti na način koji je, kako bi rekla, pretpostavljam, svima razumljiv. Eto, radimo dakle na 7 frontova što se tiče obnove i energija je dobra i uvjeren sam da smo platili. Ono što mogu reći je da je do sada pristiglo 56 prijava, no kako je poštanski rok bio jučer, još ćemo dan dva sačekati zapravo dok možemo reći da su sve prijave koje su poslane sa 12. doista i pristigle. Točka koja je na ovoj sjednici skupštine je preustroj. Govorili smo o tome kako zapravo naslijeđena gradska uprava sa 27 ureda doista jest velika. To napraviti cijeli taj natječaj nam je bio problematičan, to smo kritizirali u kampanji i našli smo način da zapravo poništimo taj natječaj, ali ne samo to, nego da smanjimo sa aneksom ugovora, postojećeg ugovora, korištenje vozil parka, znači sa 140 i nešto vozila, znači na samo 40 i nešto vozila. Rekao sam već prije da se čak 7 predsjednika vijeća gradskih četvrti je koristilo službene automobile 24 sata dnevno. Da ne znam ni po kojoj osnovi su imali to pravo. Isto tako, pročelnici neće moći koristiti automobil na način da su oni zaduženi. U kategoriju, znači od dole, klasu vozila, znači Renault Megane za nas, Octavio za predsjednika skupštine, znači za sve troje nas, za sve protokolne obaveze, jedan automobil je Renault Megane, ostale su sve, znači Octavia za predsjednika skupštine i sve do ostalo su Corse. Mislim, sad kad gledam da se malo našalim, dobro da smo zamijenili, to jest da smo vratili automobile budući da su bili ozvučeni, kao što možete vidjeti. S treće strane, ono što smo isto tako među prvim koracima koji je bio, budući da znamo u kojem načinu su dodjeljivane javne površine u najmu, različitim manifestacijama, kao što je za vrijeme adventa. Jedna od prvih stvari je bila da smo potpuno promijenili sastav povjerenstva za dodjeljivanje, davanje javnih površina u zakup.